s obzirom da i vi dolazite, koliko se sjećam, izvorno iz sustava obrazovanja, ja vas ljubazno molim da se vi to prisjetite kada je u sustavu obrazovanja na stolu ponuda da u mandatu jedne Vlade plaće narastu za 23,1%, da li se vi toga sjećate? Ja mislim da se vi toga ne sjećate jer se ne možete sjetiti toga budući da se to nije dogodilo nikada, nikada. Ono što je važno za razumjeti, teze o kojima govorite da nije bilo dijaloga, laž, laž, laž. I predstavnici sindikata osnovnog i predstavnici sindikata srednjoškolskog obrazovanja bili su više puta na sastancima u Vladi i to baš sa mnom ako želite i to odmah i to sa ponudama koje su bile toliko velikodušne odmah, dakle nakon drugog susreta, ova je Vlada i ovaj odgovorni predsjednik Vlade, kako vi to hoćete reći, nudio da se odmah u okviru ovoga proračuna ove godine poveća plaća za 2% sa isplatom u listopadu, odmah, prije nego što smo uopće došli u situaciju da vidimo što možemo proračunski napraviti, odmah, to morate isto tako znati, odmah se nudilo 2%, odmah, dakle imali bi plaću sa onim povećanjem od 2% kroz temeljni i dizanje osnovice 4% veću u listopadu nego u rujnu, to se odbilo lakonski, ne treba nam. Onda smo išli na mirenje, pa smo ponudili 2+2 i to se odbilo. I to se odbilo. Da li vi želite reći da to nije poštovanje uloge nastavnika, profesora i učitelja za njihov trud i rad, za provođenje reforme? Je. Pogledali smo što možemo. Mi nakon toga što pregovaramo sa pojedinim sektorom moramo gledati cjelinu. Dolaze vam redovito pregovori o temeljnom kolektivnom ugovoru. Od nekud morate naći sredstva. Ko je našao sredstva? Jeste ih vi našli? Ili ih je našla Vlada? I za učitelje i za profesore. Sredstva hrvatskih poreznih obveznika. Oslobodili 1,8 milijardi kuna. Da bismo mogli nastaviti sa konzistentnom politikom plaća. Da, odgovoran sam, zato što smo do sada već povećali plaće za 11,49%. Da, odgovorni smo svi skupa ovdje, i lijevo i desno, i ministrica obrazovanja, što prijedlog koji je na stolu, cjelovit, ne u silosu, ne u modulu, ne u silosu i modulu, sadržaj, supstanca ispred forme, iznosi, kad se ovo prihvati, ukupno povećanje u 4 godine za 23,1%. Za 23,1% za učitelje i profesore. Tko racionalan može reći da je to loše, malo ili slabo. I pritom, dići razinu socijalnog dijaloga, partnerstva, respekta, uvažavanja na način da zajedno sa predstavnicima sindikata riješimo sve nelogičnosti i nepravilnosti u sustavu koeficijenata. Sve. I vi to jako dobro znate, premda niste bili u Vladi, neki vaši kolege jesu. Volumen na koji se odnosi nešto igra ulogu. Volumen igra ulogu. To moramo imati na umu. Ovdje imate 65.000 ljudi u sustavu osnovnoškolskog i srednjoškolskog obrazovanja. Imate još praktički 23 do 25.000 ljudi u sustavu visokog obrazovanja. To je 90.000 ljudi. Koeficijenti za sustav gdje ih ima 5, 10, 15, 100 ili 800, to se ne može uspoređivati. I upravo da bismo to ispravili, zajednički ćemo i to sa vanjskom, velikom, kredibilnom institucijom, napraviti reviziju koeficijenata i uvesti red u sistem koji je danas nedovoljno dobar da bi izašao u susret i dizanju plaća i položaju i dostojanstvu onih na koje se odnosi. Odgovorni smo za 23,1% koji su na stolu. Da, jesmo.